Miki si na hajpan. Par filteri. Opa Miki, pa kako možeš filter? Još malo mi je ostalo. Tako. Ovo je veliko. To je markirana? Je, pome je. Uhuhu. Ne moram sad velike lovke. Mark... Ja ti ne znam drugi. Bravo. Bravo. Oho, taman. Podmetača se otkačila. Matko, markica. Evo ti.
Šporo, full sporo. Tek toliko da dela. To buras. Sa ovim prekrasnim uvodom, sad bi mogli početi i predavati nagrade, jer zato smo svi ovdje, tako? Karlo Rosta, 4. mjesto! Opet drvo. Drvo na drvo. A 3. mjesto Nikola Despotuši! Izdate džabe dole, vrati to vamo. Jesam te naučio. Sve smo mu pokazali, omogućili. Opet. Evo ga još. Žig, vrko, dola. I 2. mjesto imenjak Nikola Špolja! Pa daj, ovo je prevara, ono, sve mora ostati u povijesti. Nema bojišnice, to je bojišnica. Najmlađi natjecatelj David Skoko! Radite svijesto! 4. godinu za redom. I najstariji jedan jedini Antun Mateš. Peti put. I idemo sad na drugu tagiranu ribu. Moj sin, neću se hvaliti, Rene Juraković! Sine, mogu si se oprati. I prva tagirana riba, Martin Kuhan! Netko je uzeo lovu. Čuj, pedakima i Bog pomogne, ne? Prvi brk. Moraš i čamac kupiti. I idemo sad na najveću ribu. Izgleda opet moj sin, Rene Juraković! Sin, opet se nisi opravio. I ono što smo sad cijelo dan očekivali, 1. mjesto Tomislav Lončarić, podnog imena Pro! Ako njemu kad je lis, on je bacio s lisom. Jedan sat tako nemaš, sigurno. Novi međugratura.